Nastavljamo, draga braćo i sestre, razmišljati o susretu između Marije i Elizabete i u evanđelju koje čitamo redovito na Veliku Gospu, koje je toliko nabijeno sadržajem i toliko lijepo evanđelist Luka nam govori da se Elizabeta napunila Duha Svetoga i da govori: blagoslovljena ti među ženama. Riječi koje u svakom otajstvu krunice mi molimo: zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama. Samo dvijema ženama u Starom Zavjetu je Sveto Pismo pripisalo te riječi. Jedna je bila Jaela, koja je ubila protivnika židovskoga, a druga je bila Judita, koja je također ubila neprijatelja. I onda tim dvijema ženama su bile upućene ove riječi: blagoslovljena među ženama bila Jaela, blagoslovljena bila kćeri od Boga Svevišnjega, više od svih drugih žena na zemlji, pobjedili su neprijatelja. I zato evanđelist Luka pripisuje Mariji te riječi, da ju je pozdravila Elizabeta, jer je Marija pobjedila neprijatelja, đavola ako hoćemo, Sotonu. Koji je to naš najveći neprijatelj u našem životu? Rekao bih, jedan od većih jeste sebičnost, egoizam, htjeti imati za sebe. Svi se mi tijekom našeg života borimo s tim neprijateljem i nije lako uvijek pobijediti, borimo se iz dana u dan. A Marija je rekla: evo me Bože za tvoju stvar. Kako lijepo i kako usrećujuće na koncu. Vjerujem i za svakoga od nas u životu, kad stavimo svoj život na raspolaganje drugima, pa i mi kažemo: evo me Bože za tvoju stvar, u mojoj obitelji, na poslu, na radnome mjestu, u školi, na studiju, gdje već jesmo. I blagoslovljen plod utrobe tvoje. To su isto riječi koje su već bile u Starom Zavjetu rečene židovima, u ponovljenom zakonu, davno prije, a glase na sljedeći način: ako zbilja poslušaš glas Jahve Boga svoga, držeći i vršeći sve njegove zapovjedi što ti danas naređujem, Jahve, Bog tvoj, uzvisit će te nad sve narode na zemlji, svi ovi blagoslovi sići će na te i stići će te ako budeš slušao Jahve Boga svoga. Blagoslovljen ćeš biti u gradu, blagoslovljen u polju, blagoslovljen će biti plod utrobe tvoje. A početak je: ako zbilja slušaš glas Jahve. I onda, evo, jasno, Marija kad je čula Božju riječ, rekla je: evo me. I onda je blagoslovljen plod utrobe njezine. Divno nam Luka to iznosi. I mi to molimo u svakoj krunici: blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Slušali smo danas u prvom čitanju kako je za Židove kovčeg saveza, ili mi Mariji govorimo škrinja zavjetna, ista je stvar. Kovčeg saveza je bilo nešto najvrijednije za Židove. I slušali smo kad su prelazili preko vode, da im je kovčeg saveza, odnosno škrinja u kojoj je bilo 10 zapovjedi, pomoglo da prijeđu na drugu stranu. To im je bilo najvrijednije za Židove. A Marija je, mi Mariju nazivamo škrinjo zavjetna. Zašto? Jer ona za nas nosi nešto najvrijednije. I onda ponavljamo ove riječi: blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Krunica je nastala između 12. i 16. stoljeća
i do 2002. godine molilo se 150 Zdravo Marija, kao što ima i 150 psalama. Krunica je nastala tako što redovnici koji nisu razumjeli latinski nisu mogli moliti psalme i onda su počeli moliti molitvu Zdravo Marije 150 puta. I zanimljivo, zadnji psalam završava riječima 150. Aleluja, ono što smo danas slušali. Aleluja znači aleluja, slavite Boga. Slavite Boga. Zapravo, možda i ovo potica da i mi zagrabimo u psalme, mi ih razumijemo danas. Škrinja zavjetna. Elizabeta kaže Mariji, pa otkuda meni da mi ti dođeš? Otkuda meni da mi ti dođeš? Ne bih htio previše komplicirati, ali opet bih htio vidjeti koliko je bogatstvo Božje riječi. Vidjeli smo koliko je škrinja zavjetna važna za Židove bila. Najvrijednije im je bilo. Ne znam što mi imamo u Hrvatskoj najvrijednije. Da li je to Bašćanska ploča, da li je to Višeslavova krstionica, nešto što je dio našeg identiteta. I taj kovčeg saveza su Židovima Filistejci ukrali. Oduzeli su im identitet, ono najvrijednije. I kralj David je zaratio sa Filistejcima i uspio vratiti taj kovčeg. I sad kaže David sljedeće. Toga se dana David uplaši Jahve i reče u sebi, kako bi mogao k meni doći kovčeg Jahvin? Iste riječi koje govori Elizabeta. Kako to da ti k meni dolaziš? Kako to, na koncu i to, kako to da Bog k nama dolazi? Koje sreće? Zato David ne htjede dovesti kovčeg Jahvin k sebi u Davidov grad, nego ga otpremi u kuću Obed-Edoma iz Gata. I ostade Jahvin kovčeg u kući Obed-Edomovoj u gori 3 mjeseca. Ne, vrlo važno. Marija je ostala škrinja zavjetna koja nosi Isusa kod Elizabete 3 mjeseca. I onda se vratila kući. Kako je moguće? Zaista je lijepo da i nama Marija donosi najvrijednije. Isusa Krista nam donosi kako bi mi pobjedili neprijatelja, egoizam. Marija nas uči diviti se. I onda kaže Elizabeta još jedno blaženstvo Mariji. Blažena ti što povjerova. Na latinskom povjerovati znači, kažu credere, da bi to bilo cor dare, dati srce. Zapravo povjerovati znači poznajem te i zato što te poznajem želim biti s tobom. To je ono što je Isus ponudio svojim učenicima, pa su ga mnogi napustili. Kad su razumjeli što Bog traži, teško im je bilo ostati s njime. Marija je razumjela da vjerovati u Boga znači svoj život staviti na raspolaganje drugima. Kome je to od nas lako? Ujutro od 5, 4, 3, već kad ustajemo, pa do kraja dana, darovati sebe za druge. Na koncu biti kruh, to je kršćanstvo. Marija je to razumjela i povjerovala da je to radost života. Pa evo, neka nam ona pomogne da i mi povjerujemo i damo svoje srce, da imamo čisto srce. Čisto srce ne znači ne griješiti. Čisto srce znači u potpunosti predati nekome srce sa svim svojim slabostima, kao što je čisto zlato, čista kava. Nema nešto drugo, pa tako mogu u potpunosti darovati srce bračnom drugu, svojoj obitelji, domovini, Bogu, to je čisto srce. Evo, neka nam ona pomogne svojim zagovorom da i mi možemo se diviti njoj, prepoznavati Boga u nama. Evo, i kad molimo krunicu, biti svjesni da svaki puta zapravo
je Bog blagoslovljen u nama i da je svatko od nas na određen način škrinja koja nosi Boga. Usprkos svim našim krhkostima, mi jesmo glinene posude, kaže apostol Pavol, a nosimo bogatstvo u nama. Pa evo neka Marija nam pomogne slijediti Krista, da i mi povjerujemo i damo svoje srce u potpunosti, u ljubavi,